Idemo odmah u Ameriku tamo, jel smo, jel? Ovo je direkt za Ameriku. Šalje se direkt, tako? Ovo ti je live CNN. CNN, dobro. Marija! Ajde, da vidite da sam neko. To mi stoji. Ivan, zajedno. Ja to ne volim. Ivan mi odlučio. Ne možeš Ivan. Ivan, ovi Ivan. Ivan, Ivan. Ivan, Ivan. Može na na report za CNN. Ima najljepo. Može može. Samo ti snimaj. Sam ti snimaj, nam je odasno. Razumiješ ti Hrvatsko? Vjerujem BBC lako. BBC. A bole, ne. Ima i... Na kiosku oko bilo. Da, ovdje će nam trebati. Ajde, molimo te ilustranti u procesu. Nikako nulja, nije se zapalio. Ćao, čao, curice. Daj, tata, ne. Ajde, tako maš zastavu. Imate od svi Thank you.
Još malo naprijed. Još malo naprijed. Sad ćemo mi sve. Ajde još naprijed, ajde još naprijed. Draga braćo, sada će krenuti svećana procesija k oltaru. Na pragu kuće župske roditelje će blagosloviti mladomisnika, a zatim će ga njegov susjed i rođak pozdraviti. Dragi sine, molim vas, uključite razglas. Sad ćemo zvoniti. Da je štiti dragi Bog. Maleno sam dijete Bože, komu svanu sretan čas, ta na dječja usta moja pozdraviti može vas. Da vam tu u hramu svetom, dragom domu Krista mog, cijel narod preko mene želje oda srca svog. Prva želja svećeniče, presretni odaste vi, jer vam Isus sada pruži vrelo svoje milosti. Pastir, vođa, tješite, postajete danas svi, pa vam sada za tu zgodu
slobodu želimo u srca mi, da u sreću Božu milost posud prati vama put, a nas po vama neka prati blagoslov nebeski svud. Dragi brate, evo te stojiš danas pred Bogom, svojom obitelji, župljanima i prijateljima. Današnji događaj tvoje mlade mise je nešto posebno, što se ne događa stalno, nego samo jedanput u tvome životu. Danas te Krist blago pomilovao i primate među svoje posvećene službenike. Možda riječima ne iskazujemo svoje osjećaje, ali znaj da u sebi osjećamo veliko poštovanje prema tebi. Još jednom ti želimo sreću i ustrajnost. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Proslavi svečano i pobožno i ugodno, nama na spasenje, a Bogu na slavu. Dragi Josipe, ovdje je pred tobom lađa, zaplovi tom lađom cijelim svijetom i pronesi Kristovu slavu i radost koju ovoga trenutka svi s tobom dijelimo. Ove svete mise sve vas lijepo pozdravljam. Najprije pozdravljam dragu subraću svećenike koji su ovdje prisutni sa mnom na oltaru. Zatim pozdravljam sve drage goste koji su došli iz Kiseljaka, iz Kreševa i drugih obližnjih župa. Također pozdravljam i skupinu gostiju koji su stigli iz župa gdje sam ja djelovao za Božić i za Uskrs kao đakon, to su skupine iz Doca i iz Vareša. Na koncu, naravno najljepše, jer je to i red, pozdravljam sve svoje drage župljane Lepenčane. Mislim da i oni mogu danas biti sa mnom sretni i mogu skupa proslaviti ovu lijepu mladu misu moju. Naravno, ja sam ponosan što sam Lepenčanin, rođen sam tu i uvijek ću nositi dio onoga što sam poprimio. Naravno, moje djelovanje će biti uglavnom izvan Lepence, ali ono što sam ovdje doživio i što sam odgojen tu, to ću uvijek nositi rado sa sobom i to će me obilježavati u mom životu. A ovu svetu misu prikazujem na čast svojih pokojnih, najprije oca Alojza, zatim bake Luce i svih drugih dragih pokojnih iz obitelji. Sad se, draga braćo i sestre, pokajmo za svoje